Ivan Rakitić napokon bi trebao postati novi igrač Hajduka. Samo se još čeka službeni video ili objava Hajduka. Rakitić je po mnogima jedan od 5 najboljih hrvatskih nogometaša u povijesti, a koliku je karijeru imao, o tome ne treba ni govoriti. Koliko je velik, pokazuje i podatak da ga je Barcelona uvrstila u svoj klub legendi kluba, a tamo je samo 1:0 imena u bogatoj povijesti katalonskog diva. Ivan Rakitić obožava Hajduk i odrekao se milijuna eura u Saudijskoj Arabiji samo kako bi došao u Split, ispunio svoju želju, ali i želju svoga vjenčanog kuma Marka Bralića, koji ga je dugo nagovarao na to. Ovo je veliki povratak u Hrvatsku ligu, a pogotovo u Hajduk da takav igrač dođe. Prema našim saznanjima trebao bi potpisati na 2 godine, do 2026.